Što si toliki tes, Jere? Ko ja? Ja. A što sam tes? Stalno kontriraš, buraz. Da neko kaže zemlja je okrugla, ti bi rekao nije. A ko kaže da je zemlja okruglava? Da ti vidiš da nismo normalni. A to ti ona priča iz osnovne škole, kad su nas učili ko biva, kad bi stalno čovjek išao pravo, pa išao pravo, pa pravo, došao bi na isto mjesto dakle i pošao. Ja? Ja u kurcu. U kurcu, ja ga jebem koji išao pravo, pa došao na isto mjesto.